To je velika rana i veliki problem koji mi u Turskoj osjećamo, kako ja, tako i svi moji sunarodnici. Mislimo da se mora srediti, da se mora riješiti situacija da dva brata ne smiju biti zavađena zbog svega toga i mi ćemo raditi na pomirenju i ujedinjenju islamskih zajednica. Iskreno se nadam, a nadao sam se i ranije, da će svi vjernici u Sandžaku i Srbiji osjetiti šta znači jedinstvo, šta znači iskrena bliskost jednih sa drugima i da će se pomiriti, da će nastaviti dalje i da će zajedno nastaviti svojim putem.